EduPage web portal pruža vam više mogućnosti od mobilne aplikacije. Kako biste se mogli prijaviti na portal, potrebno vam je korisničko ime i lozing. Nju ste trebali dobiti na e-poštu. Ako niste, obratite se vašem administratoru. Portalu pristupate preko web adrese www.pomskzd.edupage.org. U za to predviđeno mjesto upišite svoju korisničku oznaku i lozinku, nakon čega vam se otvara naslovna, odnosno uvodna stranica. U zaglavlju stranice nalazi vam se izbornik Start, gumb Razgovor, gumb Poruke, pomoć i izbornik Prijave s vašim imenom i prezimenom, ulogom. Odabirom izbornika Start otvara vam se prozor s karticama, Popular Actions, rasporedom i zamjenama, te mogućnosti koje nećemo koristiti, Grades and Evaluation, izostanci, Plans and Preparations, Homework, Exams, Tests i mobilna aplikacija. Odabirom gumba Razgovor u zaglavlju otvara nam se desni bočni prozor u kojem možemo započeti razgovore s pojedinim grupama, ovisno o tome što nam je dopustio administrator. Kao učenik primjerice ne možemo razgovarati s cijelom školom, no možemo s ostalim grupama. Odabirom gumba Novi razgovor otvara nam se prozor u kojem možemo odabrati s kojim korisnikom želimo razgovarati. U zaglavlju nam zatim slijedi gumb Poruke, pored kojeg stoji broj nepročitanih poruka, a njegovim odabirom otvara nam se kartica Obavijest. U desnom bočnom dijelu nalazi se kalendar, a u lijevom bočnom dijelu izbornik u kojem možemo pregledati sve poruke, Exams and Works, Taught Lessons, Answers, Start, Posts Created by Me i oglasna ploča. Odabirom pojedine opcije mijenja nam se središnji dio sučelja. Odabirom oglasne ploče otvaraju nam se sve obavijesti koje je netko postavio na oglasnu ploču. Kao učenik možemo postaviti obavijest samo u razred kojem pripadamo. Jednako tako možemo pregledati samo one obavijesti koje se odnose na nas, naš razred ili cijelu školu. U izborniku Prijave odabirom gumba Moj profil otvara nam se profil u kojem možemo promijeniti lozinku, pregledati prijavljene uređaje na kojima imamo instaliranu mobilnu aplikaciju i možemo dozvoliti slanje samo određenih push poruka na uređaj. Ispod zaglavlja nalazi se prikazan naš današnji raspored i preostalo vrijeme sata ili odmora. Izmijeni li administrator raspored za danas, zamjena ili otkazani sat, izmijenit će se i raspored prikazan na naslovnici. Zatim imamo u obliku mreže gumbe koji služe kao poveznica na određenu karticu portala. U našoj školi koristit ćemo poruke, raspored, zamjene i oglasnu ploču. Odabirom gumba Poruke otvara nam se kartica kao i s odabirom gumba Poruke u zaglavlju. Odabirom gumba Raspored sučelje nas vodi na karticu Obrazovanje. Tu nam je automatski prikazan naš individualni raspored, a možemo pregledati i pojedinačni raspored ostalih razreda i učitelja, ali i cjelokupni raspored učitelja i razreda. Također, ako škola koristi raspored koji se mijenja ovisno o tjednu, možemo prebaciti pogled na ovaj tjedan, idući tjedan, te pregledati stare rasporede. Odabirom gumba Zamjene sučelje nas vodi na karticu Obrazovanje, Zamjene. Tu možemo pregledati popis zamjena po danima te informacije za učenike,
učitelje i one koje se odnose samo na nas. Gumb oglasna ploča vodi nas na karticu Komunikacija oglasna ploča. Kroz portal možemo se kretati i odabirom poveznica izbornika na lijevoj bočnoj strani. Ovo su bile upute o korištenju EduPage web portala.